Dobrodošli u još jedno izdanje Ispod radara, što su rekli, a nisu htjeli. I ovaj puta bavimo se zanimljivim temama, ali to nisu niti korona, niti migranti. Tako je, zato što će se korona izliječiti, zato što će migranti otići, vrlo vjerojatno u Njemačku i druge zapadne evropske zemlje, a nama u Hrvatskoj će ostati HDZ. Tako je, mi ćemo se danas baviti unutar stranačkim izborima u HDZ-u i njegovim strujama. Vidjet ćemo koja je struja i koja je strana rječitija, bolja u komunikaciji, jasnije u izražavanju svojih stavova i onda ćemo nastojati procijeniti tko ima veće šanse postati predsjednikom HDZ-a, a možda nekad u budućnosti i premijerom. Tako je, i time zapečatiti sudbinu na parlamentarnim izborima možda. Krenimo. Dvije glavne struje imamo u HDZ-u, dakle ona Plenkovićeva i Kovačeva. Tako je, i čovjek bi očekivao da će se Plenkoviću zapravo usprotiviti netko tko mu može barem komunikacijski gledano parirati. U ovom slučaju Miro Kovač vrlo teško može se i približiti Andreju Plenkoviću, jer zaista njih dvojica i njihove retoričke, govorničke vještine su gotovo pa neusporedive. Što ne znači da ih mi nećemo uspoređivati. Naravno, pogledajmo njegov poziv na sučeljavanje. Ja ga pozivam da predloži kada mu odgovara sučeljavanje o sadašnjosti i budućnosti Hrvatske demokratske zajednice, neka predloži vrijeme i mjesto, ako neće on, ja ću. Dakle, Miro Kovač je, kao što možemo vidjeti iz ove, ali čitavog niza njegovih izjava, prilično govorno nespretan. Na onoj razini, dakle, govorne spretnosti u smislu artikulacije, dikcije, izražavanja, riječitosti općenito, u smislu ekspresivnosti, ali i u smislu nekakvih originalnih figura, originalnih načina izražavanja na koji će on predstaviti svoje ideje, svoju ideologiju i ono što on smatra da je novo i potrebno u HDZ-u. Verbalno i neverbalno, koliko on parira Andreju Plenkoviću? Znaš što, možda će članovi HDZ-a, koji, jer su ovo izbori za njih, donositi odluke na temelju nekih političkih ideja, ideoloških razlika. Međutim, smatram da čak i ako imate političke ideje za koje mislite da su dobre, morate imati govorničke vještine kojima ćete te ideje iskomunicirati. Kod Mire Kovača, čak ne ulazeći u to što on govori, kakav je sadržaj njegov, način na koji on to komunicira, dakle, teško on slaže i rečenice kod njih, i kod njega rečenice ne idu lako, ne idu tečno. Stalno je osjećaj da se on bori s izgovorom neke riječi, a kamoli cijele rečenice, a kamoli cijelog govora. S druge strane, Andrej Plenković, on nekako, bar meni ovako laički, djeluje kao da se a. ne boji, b. kao da to jednostavno mora samo odraditi, jer naprosto ne smatra da mu je ovo opaki neki oponent. Ba da, mislim, mi smo o Andreju Plenkoviću već nekoliko puta govorili i rekli smo da u ovom trenutku u hrvatskom političkom diskursu rijetko ko može na toj razini govorničkoj njemu parirati. Miro Kovač zasigurno ne. Tako da kod Plenkovića mi vidimo da on niže uspjehe svoje vlade, ističe svoje prednosti kao vođe, kao premijera, i naravno zapravo jedna jedina stvar koja se stalno tu spominje kao neki kamen spoticanja između te dvije struje je ta Istanbulska konvencija. Međutim, malo se sadržajno ulazi u srž svega toga, nego to nekako ostaje samo na površini. Ajmo prvo komentirati ovaj njegov odgovor na sučeljavanje i na sve ono što zapravo slijedi unutar HDZ-a. Sučeljavanja će biti, o tome gdje će biti, kada će biti, o tome ćemo se dogovarati, razgovarat ćemo i sa različitim predstavnicima medija i stožeri će o tome donositi odluke. Ali bilo bi dobro da ovo prvo napravi, bit ćemo lakše onda kod članova. To mu ja savjetujem prijateljski. Dakle, vidimo ne samo da ga ne doživljava prijetnju, nego ga toliko kao slabog protivnika vidi da mu daje i savjete, prijateljske savjete. Naravno da... Koliko su oni prijateljski? Ma da, ma mislim, naravno i da do sučeljavanja dođe. Što misliš, ko bi pobjedio? Pa vidjet ćemo, da. Vidjet ćemo s ko će pobjediti. Ja mislim da su ovdje kladionice da postoje. Ja mislim da bi se svi kladili na Andreja Plenkovića. Ok. Ali što se tiče zapravo nekog tima koji se okuplja oko jednog ili drugog aktera, možemo li reći možda da u stožeru Mire Kovača je bolja situacija, odnosno je li on okupio bolje od sebe, verbalno mislim i neverbalno? Pa ne.
ne može se to reći. Dakle, što su oni htjeli suprotstaviti Andreju Plenkoviću? Ono što se Plenkoviću u članstvu HDZ-a zamjera što se tiče govorništva je to da vrlo često se obraća s visoka, da koristi rječnik koji je možda neprimjeren široj publici, takozvanim običnim ljudima. I onda bi njemu trebalo suprotstaviti antipoda. Ja bih rekla da je po tom retoričkom smislu njegov antipod Milijan Brkić. Okay. Dakle, ako je Plenković čovjek koji će koristiti sofisticirane riječi, rječnik primjeren visoko obrazovanim ljudima, Milijan Brkić će se koristiti vrlo često ili narodnim poslovicama ili nekim mudrim narodnim izrekama ili će citirati Bibliju, dakle pozivat će se na Božje zapovjede i tako dalje. Nešto što je možda primjerenije jednom drugom sloju ljudi. Sada si već malo govorila na tragu onog što ću te pitati, ali evo sada Milijan Brkić tu sa Sabinom Tandarom, njegove izjave po pitanju razno raznih tema upravo govore ovo što si ti rekla. Kao predsjednik vlade, Andrej Plenković jako dobro pliva, odnosno pliva kao riba u vodi u Briselu i u briselskim poslovima i u vanjskoj politici. Pa prvo moramo reći da je ovo prvi intervju u kojem je on dosta otvoreno govorio o svom stavu prema sadašnjem vodstvu HDZ-a. I naravno da se tu ponovno vratio na onu rečenicu da se HDZ treba vratiti dite materi. Što sam kazao vratiti dite materi, mislio sam na vraćanje Hrvatske demokratske zajednice članstvu. To je ono što sam govorila, dakle vraćamo se i dijalektalnom rječniku i mudrim izrekama, narodnim poslovicama i tako dalje. To je nešto što je karakteristično za njega, a spomenuli smo i ono pozivanje na Božje zapovjedi, citiranje svetaca, pozivanje na autoritet Stepinca i tako dalje. Danas je Stepinčevo, koliko znam, sad kad ste rekli da laže osmo Božje zapovjed, da izreci lažna svjedočanstva, pa evo danas ima priliku da ispovjedite svoje riječi. Potpuno drugačije od Andreja Plenkovića. Znaš li ti Božje zapovjedi sve? Pa morala bi ponoviti gradivo. Čisto pitam zbog stylinga, ali u redu je. Morala bi ponoviti gradivo iz vjeronauka. Kada si sad spomenula ovo dijalektalno, ima velika razlika zapravo i u svijetu i u Hrvatskoj kako se tretiraju osobe koje govore i kojima se čuje taj dijalekt. Pa tako je. Prvo, dijalekti su bogatstvo našeg jezika i treba ih njegovati. Međutim, u javnom govoru ljudi koji, govornici koji su jako regionalno obojeni, se vrlo često doživljavaju kao manje obrazovani. I mi vidimo tu i Oleg Butković. Svjetlo plavo, bit će tamno plavo. Resti. Gledajte na gubitak glasova u velikim gradovima, kao što je dobro, ljudi plavo, sve je to dobro. Ajde. Koji je primjerice iz drugog tima. Iz drugog tima ili Branko Bačić, također iz Plenkovićeva tima. U protekle 3,5 godine, upravo taj tim za promjene, koji izlazi na izbore s pravom, kandidiraju se, prikupit će potpise i to jasno, nema dvojbe. Drugačiji su, dakle oni ne stvaraju dojam učenosti, riječitosti, kultiviranosti i sofisticiranosti, dojam kakav stvara Andrej Plenković kad govori. Dakle, takva regionalna obojenost se obično povezuje s nižim stupnjem naobrazbe. I to nije samo kod nas u Hrvatskom. Na primjer, u Velikoj Britaniji britanski engleski je poznat po tome kad progovoriš, iste sekunde te ljudi smještaju na društvenoj ljestvici i na ljestvici obrazovanosti. Tako da ljudi koji govore standardnim izgovorom vokala, su percipirani kao obrazovaniji i kultiviraniji, što nije slučaj pogotovo kod Olega Butkovića, ali i kod Branka Bačića. S obzirom na nekako ličnost Andreja Plenkovića, on je istureniji, ali evo, spomenuli smo i Butkovića i Bačića i slične. Tu sad je Plenković jako istaknut. Jesmo li možda nekog istaknutog zaboravili u timu Mire Kovača? Pa možda smo zaboravili Penavu, gradonačelnika Vukovara. Penava nije vrstan govornik. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Pa ne bih rekao da sam burno reagirao. Prije bih postavio pitanje zašto smo svo ovo vrijeme puštali da se događaju stvari u gradu Vukovaru ili u cijeloj Hrvatskoj, pogotovo u ovim dijelovima koji su ratom pogođeni, na način kako su se odvijali i događali. Dakle, i kod njega vidimo taj nedostatak
nedostatak riječitosti, širine vokabulara, razine opće kulture koja se onda manifestira i u načinu javne komunikacije. Međutim, on je bonus zato što on cijelo vrijeme svoj kredibilitet gradi na temelju toga što je gradonačelnik Vukovara, isticanju žrtve Vukovara, isticanju domoljublja, patriotizma, i to su neki benefiti govornički, retorički koje koristi Miro Kovač za svoju kampanju koju želi eto tako istaknuti kao domoljubniju i više obojenu, recimo to tako, na desno. Uzevši u obzir sada sve kako naši timovi, dakle Plenković versus Kovač, komuniciraju svoje ideje, možemo ustvrditi, ok, možda ovi izbori nisu najbitniji, ali zbog čega su oni zapravo izuzetno bitni? Pa zato što će odrediti smjer u kojem će HDZ ići. A smjer u kojem će ići HDZ će se manifestirati na parlamentarne izbore, koji jesu najvažniji izbori s kojima se hrvatski građani susreću. Tako da mislim da je važno gledati, pratiti, vidjeti kako će se oblikovati HDZ, hoće li zadržati svoj Plenkovićevski smjer i političkog rada i komunikacije, ili će se nešto dramatično promijeniti, a onda će se to definitivno manifestirati na živote svih nas. Dakle, generalna proba koja je izuzetno bitna za... za parlamentarne izbore koji nas čekaju ove godine i koji su, eto, najvažnija stvar s kojima se u političkom diskursu susreću građani Hrvatske. Dakle, čekat ćemo, gledat ćemo, komentiramo, vidimo se naravno u komentarima i vidimo se opet u sljedećem Radaru. Vidimo se. Bok.